Romana ili Romana, kako? Svejedno. Ko ti je Lucija? Lucija je moja čer, ima godine 8 mjeseci. Pozdravljam. Bore da nismo još zajedno, ako ljubav nije to. Oni smo, uglavnom trudim se pijati što kvalitetniju glazbu. Znači, ne baš po svaku cijelu sve i svašta. Ali eto, danas za novac ljudi pjeva i svašta. Ja se trudim izbjegavati. Da li voliš me još? Reci mi, kada će to gore? I should have changed a stupid thought. I should have made you leave your key. If I know for just one second, you'll be back to bother me. Gonna go, walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with a lie? Did I crumble? Did I lay down and die? No, no, why? Dosta dugo pjevam i bavim se ovim. To sam možda samo sve htjela podići na nekakvu višu razinu, pa vidjet dokle mogu ići, pa ako uspijem, uspijem, ako ne, onda nastavim. Ovo nije tako loše, reci da je teško, reci što god hoćeš, a samo mi se javi, samo se odlazi.